Nema ga. Jedan jedini projekt na kojem sam izgubio novce svih ovih godina. Da razjasnimo odmah za vijeke vjekova ovo. Bilo koji projekt. U svima sam u plusu. A zanima vas kako? Ajde ostanite, vraćamo se za 9 sekundi. Veliki pozdrav svima, dobrodošli na kanal Kripto Teme. Ako vas zanimaju kriptovalute, kripto teme i cijela ova tematika, a još niste, pravi trenutak da postanete subscriber ovog kanala i naravno ako još niste, učlanite se u kanal jer od ponedjeljka do petka svaku večer u 8 sati radimo kripto istrage, njuškamo nove projekte, istražujemo i tako dalje. I to je uvijek samo za Jumbo članove i veće razine na kanalu. Hvala vam najljepša. E sad ovako, moram odmah reći u startu, u kost, na znači, najvažnija stvar, ništa na ovom kanalu nije bilo, nije i neće biti fin Financijski niti kripto savjet. Ja nisam financijski niti kripto savjetnik, kripto držite rizično i vi za sebe uvijek morate sami donositi odluke, nemojte biti povodljivi, ne vjerujte nikome, vjerujte samo sebi i svaka vaša odluka, kupovina, prodaja, bilo što, neka uvijek bude isključivo rezultat vašeg vlastitog istraživanja, promišljanja dalje. Kripto je minsko polje i uđete li nespremni velike vjerojatnosti da će mina eksplodirati i da ćete nažalost biti pokojni. Tako da taj dio smo morali uh, razjasniti. Sad bi zamolio od srca, od srca, pošto će biti jako puno početnika, jako puno novih ljudi u kriptu koji će ovaj video možda gledati prvi puta, koji su možda tek došli ovdje na kanal, kojima je ovo tek možda prvi doticaj uh, sa cijelom ovom kripto pričom i tako dalje, zamolio bi moje stare gledatelje, da uzmu 5 sekundi vremena i ovo što ću reći samo da, čisto da potvrde. Da potvrde dolje, da ne bi ispalo, evo ga neki glupan sada tu priča gluposti, laže, mulja, sere, sada kad je Bitcoin gore, sad je lako pametovat, lako je bit general poslije bitke i tako dalje. Zato jer ova priča koju ću vam sada reći, ova priča je stajala i kad je Bitcoin bio i 16.000 dolara, i 20, i 30, i 50, i uvijek, od uvijek je na kanalu ova priča. I zbog ove priče, zbog ove tehnike, zbog ove taktike ulaganja, zbog ove strategije ulaganja, ja danas nisam na niti jednom projektu u minusu. Bio to kripto projekt, bio to bilo koji projekt, gdje god što god čujete, kad vam god itko ikad kaže, Jure je omašio na tom i tom projektu, pogledajte u oči tu osobu i recite joj lažeško pas, nije istina nije istina. Zato jer Jure je imao strategiju i ta strategija danas kad je Bitcoin tu gdje je, je urodila plodom i danas mogu reći moj osobni portfelj je na ATH i mogu službeno potvrditi na niti jednom projektu u koji sam ikad uložio nisam u minusu. Sad vam to možda nije jasno. Kako? Ako je tamo uložio novce cijena pala. Kako? Kako ovo? Kako ono? Evo, sada dolazimo do toga kad ću zamoliti moje stalne gledatelje da potvrde moju strategiju, da potvrde moju priču koja je od uvijek ovdje ista na kanalu. Ako pričamo o rizičnim projektima, rizičnim investicijama, rizičnim ulaganjima, pojavilo se nešto jako rizično što može već sutra propasti i tako dalje, molim vas od srca, vidi kako ovo green screen djeluje, vidi ona, kako mi ovo green screen djeluje, samo, samo sekundu, samo sekundu, ljudi, ne možemo ovako. Zelena mi je majica, iza mi je green screen, pa mi je, pa mi je sve prozirno, vidim da sam u korekciji čovječe, vidim da sam u korekciji, ajmo sad, e sad možemo, sad možemo, uglavnom, molim sve da potvrde, ako pričamo o rizičnim ulaganjima, da je Jure uvijek govorio, u rizična ulaganja se ide isključivo iz fonda odnosno iz 10% vaših investicija, nikad preko 10%, ali unutar tih 10% da su vam sve rizične investicije, što znači svaka vaša rizična investicija može biti možda 2-3% vašeg portfelja. I onog trena kad ste se usudili uložiti novac u neku rizičnu investiciju, još toliko uložite u BTC. Što znači, ako ste prije godinu, dvije dana, nemam pojma, odlučili investirati u neki riskantan projekt, i stavili ste 500 dolara i ako ste poštovali strategiju i još 500 dolara stavili u Bitcoin, jednog dana kada jako taj Bitcoin odradi barem x2 da vam vrati ovo ovdje što ste možda izgubili. A Bitcoin je odradio više nego x2, x3 na neke investicije. I, i više od nego x3 Tamo kad je bio 16, 17, 18 tisuća, a vi ste tad ulagali u Bitcoinu neke riskantne projekte. Ako ste u tom projektu u koji ste uložili novac, koji je riskantan, napravili profite. Ako je napravio puta 2, puta 5, puta 10, ma samo 50%, nebitno, odlično, razvalili ste. A još ste se štitili u Bitcoinu, Bitcoin vam napravio puta 2, puta 3. Ali ako ste u tom nekom projektu imali 50% gubitke, pa ste se pomirili sa minusom i izašli na 250 dolara, Bitcoin vam je napravio sljedeće. Vratio vam je sve vaše minuse i stvorio vam je plus. Disciplina. Disciplina je ključ. Svi riskantni projekti, svih ovih godina ovdje na kanalu, sve što sam ulagao, godinama sam govorio svim svojim gledateljima, teško vam je to shvatiti, znam da mnogi od vas nikad to neće ispoštovat, ali moja strategija je jedan kroz jedan. Koliko kupim, tog i tog tokena, taj i taj coin, nebitno, još toliko kupujem Bitcoin. Jer što ako ovdje nešto prođe krivo, moja vizija, moja strategija, moja misija, moje mišljanje je da je samo jedan za koji možemo reći dugoročno da će opstati, a to je Bitcoin, za niti jedan drugi ne postoji garancija. I u što god da sam ulagao, molim vas ako možete potvrditi, u što god da sam ulagao, govorio sam ljudima stalno, koliko god da kupim ovoga, još toliko ću bitcoina. Koliko god ovoga, još toliko bitcoina. I danas imamo situaciju, mi smo na nekim projektima razvalili. Pa bez da se lažemo, mi smo razvalili na nekim altcoinima alt, alt koje smo iskopali i sada zamislite vi situaciju da ste uložili recimo tisuću dolara. I stavili ste od tih tisuću, stavili ste 500 dolara u neki projekt, a 500 još u Bitcoin. Prošle godine, na primjer. I vi ste rekli, ok, stavit ću tu 500 dolara, pa ako prođe super, ako poginem, Bitcoin će me jednog dana vratiti. I vi sad ovdje ste napravili recimo puta pet Imate 2500, a Bitcoin vam je odradio puta 2,5 imate, šta znam, imate 1000, 1250 i vi sad imate znači 3750 dolara sa 1000 dolara. Zato jer je i Bitcoin odradio svoje, a i taj projekt. Da je ovaj projekt pošao krivo, Bitcoin bi vas vratio. I zato ja danas mogu pogledat u oči svakoga i svako mogu reći neka vrti koliko god želi unatrag, potvrdit će mu stotine ljudi da je to bila strategija uvijek, uvijek, uvijek. Koliko god uložiš u nešto, još toliko u Bitcoin i danas kad vam neko kaže je, ali on je pričao o tom projektu, samo mu recite, ej prijatelju, ajde, nemoj, nemoj kenjati što se kaže. Šta ti je? Šta ti je? Jel ti znaš koja je njegova strategija? Zašto lažeš? Zašto lažeš? Jesi ti gledao ta videa kad je on to govorio? Jesi ti gledao kad je on našao neki projekt? Jesi ti gledao koja je njegova strategija bila? Strategija je uvijek ista. Koliko u to, Toliko u Bitcoin. Jednog dana kada se dogodi Bitcoin da dođe na svoje, Bitcoin te vraća u igru. I zato smo danas tu gdje jesmo. I zato smo danas tu gdje jesmo. Vi za sebe morate sami odlučiti koja će biti vaša strategija. Vi za sebe morate odlučiti koje ćete odluke donositi. Vi za sebe morate odlučivati koja će biti kontrola rizika. Vi za sebe morate odlučiti ćete li sa 50% svog portfelja riskirati ili ćete biti disciplinirani pa za, sa 2, 3, 4, 5% ovo drugo stavljati u neke druge projekte, kako god vi želite. Ali, najvažnija odluka je s čim ćete se, se braniti. Ja sam se branio s Bitcoinom svih ovih godina i evo danas je osmijeh na licu. Ja ne znam s čim su se drugi branili, ali ovaj, htio sam da razjasnimo za one kojima nije jasno zašto sam ja danas u plusu na svim projektima. Zato jer je svaki projekt imao zaštitu, a ta zaštita se zvala Bitcoin. Svih vas od srca koji ste ovih godina sa mnom molim ako možete dolje potvrditi, jer uvijek će biti onih koji će doći i reći nije to tako bit će teško priznat, malo ego, malo godine, uh, ima ih što ne mogu ni rezonirati, malo ovo, malo ono, ali nažalost morat će svatko od njih pogledat u konačnici sam sebe ogledalo i reći čovječe, bio sam u krivu, a onaj budala je bio u pravu. Vidimo se večeras u 8 sati za Džambu članove. Veliki pozdrav!